Poštovani gledatelji, dobra vam večer i dobrodošli u novo izdanje emisije Brod kulture. Evo što smo za vas pripremili. Diljem Hrvatske obilježena je Noć knjige. Svjetski dan knjige obilježava se 23. travnja, a taj dan i Noć knjige omiljen događaj svim ljubiteljima književnosti. Projekt je prvi put pokrenut 2012. s ciljem poticanja čitanja i knjiga u suvremenom društvu. U ovogodišnjoj manifestaciji sudjelovalo je 120 osnovnih, 45 srednjih škola, 40 vrtića, 56 knjižara te 240 narodnih knjižnica kao i brojne druge institucije i udruge. Mi smo Noć knjige proveli u Slavonskom Kobašu gdje je događaj organizirao novoosnovani ogranak Matice Hrvatske. Više od 20 godina aktualiziranja povijesti na području Slavonskog Broda i okolice, veliki je kulturno-povijesni značaj novog sveska Skrinje Slavonike, predstavljenoga u sklopu programa Noći knjige i u Slavonskom Kobašu. Nakon što smo priloge predstavili u Slavonskom Brodu prije nekih mjesec dana, danas u sklopu Noći hrvatske knjige predstavljamo priloge u Kobašu. Ovo je nekakav logičan slijed, budući da je opsegom najveći članak u ovom broju priloga članak doktora Josipa Jagodara Domovinski rat u Slavonskom Kobašu, politički, društveni, kulturni događaj u razdoblju od demokratskih promjena do kraja Domovinskog rata 95. godine. Poseban se naglasak stavlja, ističe, na priče iz lokalne i regionalne povijesti. Jedna od intencija priloga za povijest Broda je da se upravo lokalne teme Slavonskog Broda istraže na jedan znanstveni način i da ih se stavi u jedan hrvatski kontekst, hrvatski historiografski kontekst i da ih se predstavi široj znanstvenoj javnosti, ali i široj zainteresiranoj javnosti. Lokalne teme su vrlo važne za istraživanje u historiografiji jer je potrebno napraviti ta temeljna istraživanja koja će kasnije onda poslužiti za pisanje nekakvih sinteza. Upravo intencija priloga za povijest Broda kada su pokrenuti je bila da se stvori nekakav korpus znanja o lokalnim temama koji će kasnije onda poslužiti za pisanje jedne sinteze povijesti Slavonskog Broda i Brodskog Posavlja. Drago mi je da naš ogranak po prvi puta može uz respektabilne institucije organizirati ovakav događaj upravo zbog toga što su nedavno, to jest početkom godine, objavljeni prilozi za povijest Broda i okolice, a samim time unutar toga nalazi se i jedan rad. Kobašani rade kao da će mir vječno trajati, Slavonski Kobaš u vrijeme Domovinskog rata. To je tema zbog koje smo uopće odabrali da ove priloge danas u Slavonskom Kobašu i ovdje predstavljamo, a samim time da i pokažemo Kobašanima da se bavimo i povijest Slavonskog Kobaša. Kroz svoj se rad bavi temom političkih i društvenih zbivanja u Slavonskom Kobašu za vrijeme Domovinskog rata. Referendum u svibnju po 91. potom imamo izbore koji su onda nakon toga slijedili. 92. i 95. imamo parlamentarne i sve ostalo. Tu prikazujemo rezultate izbora u Slavonskom Kobašu. Osnivanje stranaka HDZ-a i HSS-a, budući da su te dvije stranke koje su ovdje djelovali, najznačajnije ljude koji su nakon toga i otišli u Sabor. Svakako je tu magistar Stjepan Pišonić, isto tako je imamo i Ljubicu Lalić koja je bila aktivna u HSS-u. Poseban je značaj uspješna suradnja između relevantnih institucija Hrvatskog instituta za povijest, podružnicom za povijest Slavonije, Srijema i Baranje i Družbom braće Hrvatskog zmaja Zmajskim stolom u Slavonskom Brodu. Kada su prilozi pokrenuti, plan je bio da se pokuša povezati što više institucija koje će surađivati u njima i da se otvori prostor za objavljivanje ljudima koji su možda izvan znanstvene zajednice formalne, koji su, rade u muzejima, knjižnicama, arhivima. Vjerujem da smo ovim i ovim brojem priloga to omogućili jer suradnici nam dolaze iz Muzeja Slavonije u Osijeku, iz Državnog arhiva u Brodu, sa Sveučilišta u Brodu i sa Instituta za povijest. Mi smo kao družba, danas je Sveti Juraj, on je zaštitnik Družbe braće Hrvatskog zmaja, to je jedna bratovšina koja je osnovana 1905. godine, zabranjena prva po nastanku ovoga komunističke Jugoslavije, prva dakle udruga koja je obnovila svoj rad po nastanku suverene Hrvatske države, cilj je zapravo zaštita
kulture i kulturnog identiteta u kratkim crtama, dakle, hrvatskoga naroda. Kroz časopis Skrinija Slavonika sustavno se objavljuju znanstveni radovi koji istražuju one dijelove povijesti koji do sada nisu dovoljno obrađeni. Ja ću nešto pričati o svojem radu, zapravo o Tomislavu Mesiću, brodskom novinaru, dakle, poznatom političkom aktivistu, društvenom aktivistu, ne samo dakle u Slavonskom Brodu u prijeratnom i ratnom razdoblju, nego i u inozemstvu, dakle u hrvatskoj emigraciji, nažalost manje poznat u sredini u kojoj nikao iz ovog poznatog prešućivanja, zapravo nije jedina osoba koja je prešućena za vrijeme totalitarnog jugoslavenskog sustava. Sve s ciljem stvaranja regionalne slavonske povijesti kao okvir za daljna sustavna historiografska istraživanja. U nastavku smo u glazbi, a kroz malo glazbeno putovanje stoljećima, žanrovima i stilovima provela nas je ženska vokalna skupina Ad Astra iz Slavonskog Broda. Povod je njihov jubilej, 15 godina rada. Ovaj vokalni sastav broji 11 članica, postoje od 2009. i do sada su nastupale diljem Hrvatske, osvojile nagrade, te su organizatorice cjelovečernih koncerata u svome gradu. Priča koja je krenula prije 15 godina, mi evo kao zaista amateri, puno iza nas stoji rada, truda, nastupa, cjelovečernih koncerata. Za obljetnički koncert odabrale su glazbeni program kojim su podsjetile u kojem su se sve glazbenim žanrovima okušale proteklih godina, od klasičnog sakralnog obrada poznatih svjetskih hitova do pop pjesama u zborskom aranžmanu. Evo, večera smo prikazali nekakav presjek skladbi i repertoara koji radimo kroz cijelu godinu i repertoar je vrlo širok, raznolik. Nadam se da se ovoj publici svidio. Uložili smo zaista puno truda i rada, kažem, za ovako jedan amaterski ansambl i naravno uz veliku pomoć svirača, kolega, prijatelja koji su nas došli podržati i pomoći nam u ovoj realizaciji koncerta. Ja se želim zahvaliti našoj vjernoj publici bez koje sve ovo ne bi imalo smisla i to i radimo samo da ih razveselimo, jer našem gradu je potrebno ovakvih događanja. Pjevanje je nešto što samo kaže, ko voli, on zna kako je to lijepo i kad je naporno.
Iza ovog projekta stoje mjeseci i stotine sati pjevačkih proba. Za članice dodatan izazov, svake godine okušati se u nečem novom i zadovoljiti očekivanja publike. Tako je bilo i za Zdenku, koja je članica sastava od prvog dana. Ista je ljubav prema glazbi, isto je to umijeće pjevanja kojim se svaki put sve više usavršavamo i trudimo se biti sve bolje i sve naprednije i radimo i napornije. Tako da možda to nije isto, ali je nama napornije i teže, jer je zaista prošlo 15 godina i evo to je recimo razlika što smo možda malo ipak starije i možda malo sve teže prihvaćamo nekakve izazove, ali izazovi su tu da se prođu i da se prihvate i da zaista napravimo nešto ovako lijepo. Uhvatiti korak s repertoarom bio je izazov i za nove članice koje su se posljednjih godinu dana uključile u rad Ad Astre. Jedna lijepa priča, jedno lijepo druženje, upoznavanje novih ljudi, proširenje vidika i upoznavanje sa nekim novim pjesmama, možda sa nekim novim repertoarima kojih evo, ne bi sigurno se dotakla da nisam u ovome sastavu. Tako da evo, baš mi je drago. Dio repertoara izveli su i sa slavonsko-brodskim glazbenicima, koji su također dali veliki doprinos u realizaciji onih zahtjevnijih kompozicija. Ne mogu se usporediti zborski aranžmani s bilo čim što radimo, bilo u tezgi, bilo u kojekakvim svojim aranžmanima. I drugčiji je pristup, odmah nekako ozbiljniji, rekao bih, s malo više treme, malo više neke odgovornosti, jer smo gosti tu i meni osobno su bile super što nisam, na primjer, prije svirao malo kao jače obrade tradicionalnih pjesama, tako da mi to bilo zanimljivo, to dugo nisam imao priliku svirati. U desetljeće i pol naslagalo se u glazbenoj biografiji puno toga. Treba istaknuti sudjelovanje na nekoliko glazbenih natjecanja i tri osvojena srebra, organizaciju ciklusa koncerata od baroka do roka, te nedavno započetu tradiciju organizacije festivala malih vokalnih sastava Dobre vibracije, gdje okupljaju pjevačke skupine iz cijele Hrvatske. Jubilarni koncert 15 godina u glazbi mali je podsjetnik što su to sve radile proteklih godina, no i najljepši glazbeni rođendanski poklon najdražoj domaćoj slavonsko-brodskoj publici.
a protekli vikend u Cerniku bio je u znaku folklora i to onog dječjeg, jer su u svom mjestu okupili najmlađe folklorne skupine s područja Brodsko-posavske županije. Domaćin i organizator je kulturno-umjetnička udruga Cernik. Ovaj je vikend u Cerniku bio u znaku folklora i to dječjeg, jer su u svom mjestu okupili najmlađe folklorne skupine s područja Brodsko-posavske županije. Rad s djecom je uvijek zahvalan, uvijek daje nekakve najljepše rezultate i najdraže. I evo sad za vrijeme tonske probe, oni na bini su sami ukras toj bini i sve ovo što mi njima radimo je, u biti oni daju nama, ne mi njima. Domaćini su i otvorili smotru. Dječja skupina kulturno-umjetničke udruge Cernik broji 20 članova koji su jedva dočekali svojih 10 minuta pokazati što su to učili posljednjih mjeseci, a folklor nastupe i probe kažu obožavaju. Zato što je zabavno i volim plesat. Mislim da je zabavno, trčimo, skačemo, učimo i svaki put trčimo, učimo, pa onda volim biti na televizoru kad snimaju i to. Što danas plešete? Savila se bijela loza vinova, mi smo djeca vesela u zelenoj bašći, majke s kolodvora, igra kolo u 21. Uspješno rade i proučavaju i čuvaju tu našu kulturu zajedno sa svojim voditeljicom Sanjom Potkonjak. Kulturu svoga kraja čuvaju i u Novoj Gradiški. U goste su na smotru došli i članovi dječje skupine Hrvatske kulturno-umjetničke udruge Trenk iz Nove Gradiške. A pripremali smo se nekih 2 mjeseca jer smo prošli subotu imali naš uskršnji koncert koji redovno održavamo svake godine. Pa idem na folklor zato što mi je zabavno, imam puno prijatelja i puno sam ih upoznala i plešemo mnogo plesova. Što je tebi najdraže? Pa isto skoči kolo i vesela je šokadija. Na sebi imaš posavačku, jel, tako ste rekli, narodnu nošnju. Što to sve ona sadrže u par rečenica? Pa evo, cipele, čarape, podsuknju, suknju, fertun i košuljicu ili oplećak. Učimo pjesme, ponavljamo riječi i korake ponavljamo. Ima li treme pred nastup? Pa nekad malo. Mali gosti iz Drežnika također su na pozornici pokazali svoje običaje. Trenutno ih je 12, danas došlo nastupiti ovdje u Cernik, a naše kolo na Medanu će biti 11.5. gdje će također vjerojatno Cernik nastupiti. Da, kao što ste rekli, vraćamo jer oni su bili kod nas prošle godine. Mi smo malo selo i to je za nas jako dobro, u stvari što sva djeca koja su gore plešu. Nema baš djece koja to ne žele. I dolaze na probe i vrijedno odrađuju svoje zadatke. Evo tako, nadam se da će tako biti i dalje. Iz Sibinja su za ovaj nastup pripremili splet poznatih tradicijskih dječjih pjesama i igara. Što ste pripremili? Oćo bane, ringišpu, ejvo mando, ajna uivo, kalendare, pa čiro. Oćo bane, medena. Volim folklor zato što plešemo i pjevamo. I super je na folkloru kad idemo na nastupe, uvijek je veselo i sve. Orijovčani su došli s postavom od 23 djece od 4 do 14 godina. Danas nam je ovo prvi nastup, nakon malo duže stanke. Nastupat ćemo sa pjesmama i plesovima iz Orijovca. Trudimo se dakle zadržati te običaje djece, kako su se djeca prije igrala, što su radili. Oni je to jako vole, vole te stare igre, iako su dosta toga zaboravili. Recimo, djeca se ne znaju igrati, ide maca oko tebe, skoči kobile i takvih stvari, pa pokušavamo na taj način održati tradiciju.
Osim okupljanja najmlađih folkloraša, druženja i promocije folklora, još je jedan povod dječjih susreta u Cerniku. Osim što danas imamo dječju smotru folklora, mi ćemo ujedno obilježiti Svjetski dan plesa, koji je u ponedjeljak, jer ples onako smatramo kao nešto najnormalnije na svijetu, što u biti je, i plesom se uvijek nešto završava plesom, nekakvi lijepi događaji završavaju plesom, tako da evo, današnji dan obilježavamo i dan plesa. Uz ples, pjesmu i igru, i ova je smotra pokazala da se za budućnost ova društva ne moraju brinuti dok god imaju djecu i mlade zainteresirane za folklor i čuvanje starih običaja. I za kraj odlazimo na promociju knjige o djelu i životu jednog Brođanina. On je Antun Milović, dugogodišnji direktor Đure Đakovića, inženjer, političar, lider i humanist. Njegov je život dobio i naslov. Predstavljena je knjiga o svim zaslugama koje je stekao kako za tvrtku Đuro Đaković, tako i za Slavonski Brod. Više o knjizi zna Nives Klajić. Povodom 90. obljetnice rođenja Antuna Milovića, najpoznatijega direktora Đure Đakovića, objavljena je istoimena knjiga Njemu u čast. U želji za obilježavanjem svega onoga što je on značio i što je dao za samog Đuru Đaković, a što je vidljivo i kroz sadašnji nastavak vezano što se to u Đuri Đakoviću danas dešava poslije tih turbulentnih vremena koje su bile jako značajna, a teška, bremenita, kako se on ponašao, kako je bio i veso i vedar i vječiti optimista vezano za Đuru Đakovića. A takvim ga opisuju i njegovi bivši radni kolege. Kažu da se najbolje ljude upoznaje upravo u takvim vremenima, pa ja to isto mogu reći za gospodina Milovića, koji je bio stvarno specifična osoba, pa rekao bih možda posebno u odnosu prema ljudima, mlađim ljudima, koji, evo ja sam generaciju mlađi od njega pa mogu to konstatirati. Dakle, osoba od koje se u svakom slučaju moglo puno toga naučiti. Antun Milović bio je ne samo direktor nego i političar, gospodarstvenik, posmrtno odlikovan i redom hrvatskog pletera za osobi doprinos razvitku i ugledu Republike Hrvatske i dobrobiti njezinih građana. Jednom riječu ističu oni koji su ga poznavali, bio je svestran. On je znao bolje ekonomiju od nekih ekonomista, bankarstvo od bankara, inženjerske pojme od inženjera. Imao je osjećaj za to što nosi razvoj. Mi smo u manufakturu gdje su majstori bili nosioci tehnologije, otvorili strojarski fakultet, uglavnom njegovom inicijativom, to se sad zaboravlja, ali to je bila njegova inicijativa. I otvarao nam je vrata u Zagrebu svugdje, od ministarstava, komore i svega ostaloga. O njegovoj važnosti svjedoči i sama činjenica da je dugo godina upravljao najpoznatijom tvrtkom Slavonskog Broda. Nekad bi rekli Đuro Đaković, što je bio sinonim praktički za Slavonski Brod. A ovaj čovjek je vodio ne samo Đurin Đaković, nego je bio jedan dozitki koji je obavio i neke visoke dužnosti na tlu ondašnje Jugoslavije. A ističe ga se i kao velikoga lidera. Teško da se rodi vođa kakav je on bio, barem za ovaj dio, ono što sam ja upoznao. Dakle, donositi odluke u takvim vremenima je velika stvar. Svako ko donosi odluke u porodici, u familiji, znači koliko je to. Neki ga osporavaju, neki mu daju za pravo, ali donositi odluke je velika stvar i to je veliki svako i u familiji, i u društvu, i u firmi, i u svemu. Tako je značajan doprinos dao i na humanističkom polju. Jako puno je dao za ligu protiv raka i tu je on odigrao veliku ulogu. Puno tih objekata koje su u sastavu sadašnje bolnice ne bi postalo da nije bilo te lige za borbu protiv raka koju on intenzivno gurao. Njegov normalno poziv da su i drugi se uključivali. No ističu inicijatori nastanka knjige, djelo Antonu Miloviću poticaje da se i ostalim važnim ličnostima Slavonskog Broda na takav način oda počast. Nadamo se da će se u ovom duhu i nastaviti da cijela zajednica, ne samo što se tiče direktora Milovića, nego i za ostale ljude koji su nešto dali u gradu Slavonskom Brodu, da i se, barem njegovi prijatelji ili neki koji su bili njemu bliski ili iz tog kruga, i pokrene inicijativu i za svakog od njih se napravi jedno slično ovako djelo. Koje je važno jer iznosi crtice iz privatnog života Antuna Milovića koje do sada javnosti nisu bile poznate. Na ovaj se način i cijeli Slavonski Brod zahvalio na svemu što je od direktora Milovića dobio. Hvala što ste večeras bili s nama. Lijep pozdrav i doviđenja.